Klasični stil rasvjete dugo je neprikosnoveno vladao enterijerima, dok ga nije potisnula moderna rasvjeta. Sada se vraća na velika vrata, osvježen novim dizajnom i rješenjima. Klasičan stil je za one kojima je moderan stil previše hladan i prazan, a rustičan stil nakićen i prenatrpan. On je negdje između ova dva ekstremnija stila i baš zbog te svoje umjerenosti mnogi ga vole, cijene i primjenjuju u svom prostoru. Kod klasično uređenih enterijera rasvjeta je jedan od najvažnijih dekorativnih elemenata. Ona je u posljednje vrijeme doživjela pravi preporod. Lusteri klasičnog stila su poslije niza godina ponovo izborili status glavne zvijezde u domu. Najdominantnije rasvjetno tijelo sada je vrlo raskošno, u trendu su ogromni i vrlo originalni modeli u različitim bojama i oblicima. Akcenat je na lusterima neobičnog dizajna koji predstavljaju savršen spoj klasičnog i modernog. Veliki abažuri od stakla, plastike, metala, hartije ili tkanine ukrašene su perlicama, kuglicama i kristalima. Možete da ih uskladite sa namještajem, ali to više nije imperativ. U klasičnim, jednostavnije namještenim ambijentima najbolje do izražaja dolaze veći lusteri i lampe neobičnih geometrijskih oblika i prirodnih boja. Na drugoj strani, dom uređen u klasičnom stilu sa raskošnim i skupocijenim komadima namještaja zahtijeva rasvjetu diskretnije forme. Jedan od najpoznatijih proizvođača sofisticirane ekskluzivne klasične rasvjete u Europi je poljski brend Novodvorski Lighting. Dizajniranje, ispitivanje i proizvodnje brojnih rješenja omogućilo je ovoj kompaniji da stekne značajno iskustvo koje osigurava bezbjednost, atraktivan izgled i odličan kvalitet proizvoda. Njihove proizvode za naše tržište uvozi kompanija Elko Team iz Podgorice. Podne lampe u klasičnom stilu su praktičan i elegantan detalj u domu, a dekorateri su ih ove sezone stavili u prvi plan, posebno u dnevnom boravku. Dominiraju lampe izrazito dugih i povijenih vratova sa naglašenim velikim abažurima. Aktuelni su svi modeli, čak i starinske podne lampe u klasičnom stilu, izrađene od drveta ili kovanog vožđa koje se savršeno uklapaju u savremene enterijere i daju im egzotičan šarm. U kombinaciji sa udobnom i modernom foteljom čine idealan kutak za čitanje i uživanje. Postolje je također bitan dio u estetskom i funkcionalnom smislu. Trebalo bi da bude stabilno i uklopljeno u enterijer. Ako je od bijelog ili crnog mermera, djeluje dekorativno i pogodno ne samo za klasični, već i za svaki stil uređenja prostora. Klasika je vječna, pa tako i klasični stilovi uređenja enterijera imaju svoje vjerne sljedbenike, koji i u 21. vijeku žele da osjete duh prošlih vremena. Prefinjenost, elegancija, ljepota i kvalitet klasičnih rasvjetnih tijela i njihova izrada, kao i drugi elementi poput namještaja i dekoracije, klasični stil čini tako posebnim. To su samo neki od razloga zašto odabrati ovaj stil uređenja savremenog doma.